U Zagrebu su se 1953. pojavila dva gospodina, jedan visoki vitak, drugi omanji i trbušast. Gradom su šetali starinski odjeveni, uglavnom u međusobnoj komunikaciji koje kao da je nedostajao pokoji kotačić. Svojom bezazlenošću, dobrodušnošću i prostodušnošću pobuđivali su opće simpatije. Bili su to stripovski junaci Bobby i Rudy. Bobby i Rudy bili su u kazalištu. Za vrijeme pauze opazi Bobby u susjednoj loži jednu vrlo lijepu gospođu. Slušaj, Rudy, kaj nije ono Moricova žena? Ti si lud, Bobby, ona je već 3 godine mrtva. Bobby ju je gledal neko vrijeme, a onda prišapne Rudiju. Ti je Rudy, ali ona se ipak miče. Tekstove za osebujne i satiričkog naboja pune Bobby viceve pisao je zagrebački profesor zemljopisa Marijan Filipović za prijatelje Fulek, koji se rodio 29. travnja 1912. u Zagrebu. Njegov prijatelj, vrsni karikaturist Franjo Majzner, osmislio im je izgled koji je izvrsno nadopunjavao pomaknutu komunikaciju simpatičnih likova. Bobija i Rudija najčešće su mučile punice, supruge, liječnici, vjerovnici, suci, muško-ženski odnosi. Ti su osobenjaci svaki drugi mjesec 10 godina nasmijavali Zagrebčane, i to u 20.000 primjeraka. Vicevi o Bobiju i Rudiju priskrbili su trajno mjesto njegovim autorima u antologijama hrvatskog humora.